Srpskoj traži od vlade smjenu predsjednika Komisije za reviziju privatizacije Borislava Bijelića zbog, kako tvrde, lošeg rada i sukoba interesa. PDP smatra da Bijelić kao predsjednik Komisije za reviziju privatizacije ne samo da ništa nije uradio, nego da je upropastio preduzeća. Srpska radikalna stranka zatražit će razmatranje izvještaja o radu Komisije. Nedavno su Bijelićevu smjenu zatražili i SDS i Demokratska partija.